Sveti Maksimilijan Marija Kolbe, svećenik, misioner i mučenik. Djetinjstvo. Rođen 8. siječnja 1894. godine u poljskom gradu Zdunska Vola, kod Lodža u dijelu Poljske koji je tada bio u Ruskom carstvu. Otac mu je bio Julije Kolbe, tekstilni radnik, a majka Marija Dabrovska. Istog dana kršten je u crkvi Marijinog uznesenja. Na krštenju je dobio ime Rajmund. On je bio drugi sin. Prije njega se rodio Franjo, a treći je bio Josip. Rajmund je bio živ i okretan dječačić. Malo pustopašan, no tri sina bio je za roditelje najposlušniji. Njegova majka Marija sjeća se najvažnijeg doživljaja iz Rajmundova djetinjstva. Bilo je to u Pabijanicama. 1904. Rajmund je imao 10 godina. Izgrdila sam ga, ni sama ne znam zašto. Otišao je u crkvu Svetog Mateja, vratio se potresen. Natjerala sam ga da mi kaže što se dogodilo. Rekao mi je: Gospa mi se ukazala, pokazala mi dvije krune, bijelu i crvenu. Nasmiješila se, pitala me koju želim. Izabrao sam obje, značile su čistoću i mučeništvo. Zbog siromaštva, nakon završene osnovne škole, nije se mogao odmah dalje školovati. Naknadno su mu pomagali lokalni župnik i apotekar, te je krenuo u trgovačku školu. U Pabijanice 1907. godine došao je svećenik Franjevac konventualac otac Akcela propovjedati za vrijeme korizme. S propovjedaonice crkve Svetog Mateja veličao je životni ideal svetog Franje Asiškoga, slijediti Krista i spašavati duše. Naglasio je da su otvorena vrata mladima u konventualskom kolegiju u Lavovu. Stupa u samostan. U službi Krista i bezgrješne u listopadu 1907. godine Rajmund i njegov brat Franjo ušli su u kolegi u Lavovou. S velikim žarom pripravlja se Rajmund za redovnički život. Dana 4. rujna 1910. Rajmund postaje Fra Maksimilijan. Sa 16 godina i 8 mjeseci oblači habit Franjevaca konventualaca. Studij u Rimu. Godine 1914. daje stalne redovničke zavjete uzevši uz ime Maksimilijan još ime Marija u znak osobite privrženosti Svetoj Bogorodici. Dana 30. listopada 1912. s 18 godina Maksimilijan dolazi u Međunarodni kolegij Franjevaca konventualaca u ulici San Teodoro u Rimu. Na papinskom sveučilištu u Gregorijani, Fra Maksimilijan je kroz 3 godine student filozofije. 21. listopada 1915. postigao je doktorat iz filozofije u 21. godini života. Nakon doktorata dobiva tuberkulozu koja mu je ubrzo uništila jedno plućno krilo i oslabila preostalo.
U to vrijeme, Maksimilijan poput preteče razmišlja o uporabi najsuvremenijih tehničkih sredstava za evangelizaciju. Tisak, kino, radio i sva otkrića moraju rasvjetljavati um, raspaljivati srca i pomagati ljudima da spoznaju Boga. Apostol čudotvorne medaljice. Na godišnjicu ukazanja Gospe od čuda dana 20. siječnja 1917. u kolegiju Franjevaca konventualaca u ulici Svetog Teodora 42, nedaleko Palatina, otac magister uvodio je svoje klerike u razmatranje medaljice koja tvori čudesa. Klerik iz Poljske, fra Maksimilijan Kolbe, se sa žarom posvetio proučavanju izvora i veličine čudotvorne medaljice. U Rimu su bile organizirane masonske protukatoličke manifestacije koje su zabrinule Maksimilijana. Kao svoj odgovor na taj napad na katoličku crkvu, osniva 16. listopada 1917. godine uz dopuštenje poglavara s još šestoricom braće konventualaca katoličku marijansku organizaciju Vojska bezgrešne s ciljem promicanja katoličkih vrijednosti, posebno širenja štovanja blažene djevice Marije. Čudotvorna medaljica trebala bi biti znak raspoznavanja svakog vojnika, otvoreno očitovanje ideala djelovanja životnog programa, znak potpunog predanja Mariji, odnosno posvete njoj. Za svećenika je zaređen 28. travnja 1918. Ostaje u Rimu te 1919. brani doktorat iz teologije na papinskom sveučilištu Svetog Bonaventure Serafikum, sveučilište Franjevaca konventualaca u Rimu. U ljetu 1919. vraća se u Poljsku, u Krakov, gdje intenzivno radi 12 mjeseci. Na oporavku je u sanatoriju u Zakopanu. Novinar i tiskar. Godine 1921. pokreće mjesečnu reviju Vitez bezgriješne, skromnu u svojoj tiskarskoj opremi, ali zato bogatu katehetskim sadržajem. Revija nailazi na dobar prijem te se naklada postupno povećava. Otac Kolbe nabavlja stari tiskarski stroj, sam bivajući i novinar i tiskar, no privučeni njegovim apostolskim žarom, uskoro mu se pridružuju brojni mladi koji mu se žele priključiti u marijanskom apostolatu putem tiska, posvećujući se Bogu redovničkim zavjetima. Nije pokao lanov. Prostor samostana, najprije u Krakovu, a potom u mjestu Grodno, postaje premalen da bi smjestio strojeve, zalihe papira i ostali pribor, kao i sobe fratara, radi čega otac Kolbe uz dopuštenje i blagoslov poglavara u jesen 1927. utemeljuje grad samostan Nije pokalanov. Za 10 godina u njemu je bilo 700 redovnika, a Vitez bezgriješne se tiska u čak 800 tisuća primjeraka. Samostan je djelovao i kao tiskarsko izdavačko poduzeće s najmodernijim strojevima, te su uredništvo i tiskara imali osoblje od 327 ljudi. Cijelo to osoblje bi pred tiskanje svakog novog broja provodilo cijelu noć u euharistijskom klanjanju.
S vremenom je časopis dostigao izrazito visoku tiražu od 1 milijun primjeraka, a 1935. je Maksimilijan Kolbe pokrenuo i prvi poljski katolički dnevni list, koji je također dostigao visoku tiražu od 230 tisuća primjeraka. Maksimilijan je sazidao vlastitu željezničku stanicu, spojio Niopokalanov s glavnom varšavskom prugom, podigao je radio postaju, gradio je pistu i hangare za 4 zrakoplova, započeo je osnivanje katoličke filmske kuće. Misionar radosne vijesti. Godine 1930. njegov brat Alfons nasljeđuje ga u vođenju Niopokalanova. Maksimilijan se priprema za navještanje evanđelja ljudima koji još ne poznaju Krista. Osnovao je podružnicu u Japanu u gradu Nagasakiju. Došao je tamo 1930. godine s četvoricom redovnika bez novaca i bez znanja japanskog jezika. Ne zna ni gdje će se nastaniti. Monsignor Haisaka, biskup Nagasakija, prima ga kao profesora filozofije u svom sjemeništu. Mjesec dana nakon njegovog dolaska ostvaruje se nemoguće. Izlazi prvi broj Viteza bezgrešne, tiskanog na japanskom jeziku u 10.000 primjeraka. Trebalo je prevoditi i slagati 4.000 znakovlja jednog jezika kojeg ne poznaje. Stigavši u Japan, otac Maksimilijan je utemeljio Mugenzai no Sono, grad bezgrešne. Grad bezgrešne diže se u Nagasakiju na padini brda Hikosana izvan grada, tako da ga atomska bomba koja je pala na Nagasaki 1945. nije uništila. Ubrzo ima i krštenja, a japanska duhovna zvanja obogaćuju franjevačku zajednicu. Trebalo je otvoriti novicijat i malo sjemenište. Sa svih strana ljudi dolaze posjetiti grad bezgrešne. Svi se dive radio postaji, električnoj centrali, ostaju zaneseni zajednicom koja radi i moli. Maksimilijan je planirao proširiti svoje djelovanje u Indiji i Polineziji te u Beirutu, u Libanonu izdavati novine na turskom, perzijskom, arapskom i židovskom jeziku. 1936. godine se Maksimilijan zastalno vratio u Poljsku. Mučenik u bunkeru gladi. Nacisti su početkom njemačko-sovjetske invazije na Poljsku 1939. godine odveli 9. rujna redovnike iz Niepokalanova u logor Amti-Tiz. Pustili su ih nakon 3 mjeseca na blagdan bezgrešnog začeća 8. prosinca. Maksimilijan je nastavio tiskati list u Niopokalanovu, pruža utočište za 2000 židova izvrgnutih nacističkom progonu. Kad je u jednom broju napisao, nitko na svijetu ne može promijeniti istine. Nacisti su ga uhitili i odveli 10. veljače 1941. godine u varšavski zatvor Pavijak. Zlostavljan je i pretučen. Transportiran je u logor Auschwitz, dobiva logoraški broj 16770.
kao svećenik te miran i pobožan čovjek kod nacističkih stražara je uvijek zaslužio najteže poslove i najviše batina. Jednom prigodom su ga stražari toliko tukli da su ga ostavili da leži misleći da je mrtav. Krajem srpnja 1941. pobjegli su iz logora neki zarobljenici te zapovjednik logora Karl Fritz odredio da će desetorica umrijeti zbog toga izgladnjivanjem do smrti u bunkeru gladi. Izabrao je te ljude. Među njima je bio jedan mladi narednik Fran Gajovniček koji je molio za milost jer ima ženu i djecu. Maksimilijan Kolbe je prisustvovao ovim događajima i ponudio se da zamijeni tog mladog narednika. Zapovjednik je pristao nakon što je od Kolbea najprije saznao da je katolički svećenik. Maksimilijan i njegovi supatnici su mučeni glađu i žeđu, a Kolbe je predvodio umiruće zatvorenike u predanoj molitvi Gospi, te se njihovo pjevanje moglo čuti u logoru. Svaki put kada su stražari provjeravali stanje u čeliji, Kolbe je ili stajao ili klečao na sredini čelije, uvijek s mirom gledajući stražare. Nakon 2 tjedna samo je Kolbe ostao živ, te su ga nacisti 14. kolovoza 1941. ubili smrtonosnom injekcijom fenola kako bi ispraznili čeliju. Kolbe samo mirno podigao lijevu ruku da mu mogu dati injekciju. Sutradan, na sam blagdan Velike Gospe, njegovo je tijelo spaljeno u krematoriju Auschwitza. Njegovi suvremenici se sjećaju da je godinama ranije bio izrekao: "Htio bih da radi bezgrešne izgorim do pepela i da se moj prah raznese cijelim svijetom tako da ništa ne ostane." Mladi narednik Fran Gajovniček je preživio rat zahvaljujući svetom Maksimilijanu. U predvečer je blagdana Velike Gospe Papa Ivan Pavao II. Proglasio ga je svetim 10. listopada 1982. Spomendan svetog Maksimilijana Kolbea je na dan 14. kolovoza, dan pred najznačajniji marijanski blagdan Velike Gospe.